Gradnja centra za autizam u Osijeku zapela je prije nego što je i počela. Naime, procjena investicije na približno 7 milijuna kuna koju su radili u županiji Osječko-baranjskoj pokazala se potpuno pogrešnom jer je iznos gotovo dvostruko uvećan. Iako je na županijskoj skupštini usvojena odluka kojom će se raspisati nov natječaj na iznos od približno 13,5 milijuna kuna, početak radova bit će odgođen za najmanje 3 mjeseca. Jedan od supotpisnika ugovora bio je i grad Osijek koji je prema prvotnom planu trebao sudjelovati s 1,5 milijuna kuna koje je i osigurao. No sada se očekuje da grad sudjeluje s više novca. Zamjenik gradonačelnika Vladimir Ham kaže kako nisu pozivani na sastanke te da znaju vrlo malo informacija kroz dobivene službene dopise. O eventualnom povećanju spremni su razgovarati, no s obzirom da je projekt prerastao u regionalni centar, smatraju da bi financijski trebalo uključiti i druge gradove regije. U Osijeku se održao simpozij za neurokirurge o liječenju degeneracijskih bolesti vratne kralježnice, iako je riječ tek o prvom simpoziju, organizatori su uspjeli privući više od 50 sudionika, vrhunskih mladih liječnika, a posebice predavača. Osnovni cilj je bio razmijeniti mišljenja i iskustva, no i educirati mlade liječnike kako pristupiti liječenju prednjeg dijela vratne kralježnice. Istaknuto je kako je u posljednjih 10 godina liječenje bolesti vratne kralježnice znatno poboljšano, oporavak pacijenta je brži, a komplikacije su svedene na minimum. Najzanimljiviji dio bila je mogućnost da mlade liječnike da i sami na modelima primjene novostečena znanja. Duga tradicija proizvodnje vina na prostoru oko Đakova seže 300 godina u prošlost, a važnost razvoja i održavanja ove poljoprivredne grane značajna iz nekoliko razloga. Prvi razlog je teološki, vino je neizostavan čimbenik liturgije i koristi se u bogoslužju, a drugi je tradicijsko-gospodarski jer nekoliko stotina ljudi s područja Đakova i okolice izravno sudjeluju u proizvodnji. Ove dvije činjenice najvažniji su zaključci znanstvenog simpozija održanog u organizaciji Đakovačko-osječke nadbiskupije i Katoličkog bogoslovnog fakulteta, na kojemu je istaknuto kako ova biskupija raspolaže s oko 30 hektara vinograda i proizvodi oko 15 do 20 vagona grožđa godišnje. Glavna sorta je traminac, uz koji se u manjoj mjeri proizvode Chardonnay, graševina i Cabernet Sauvignon. U Gradskoj sveučilišnoj knjižnici Osijek počelo je obilježavanje mjeseca Hrvatske knjige 2016. i to prvom izložbom iz ciklusa zavičajne priče pod nazivom Na ljubičastom planetu Ante Gardaša. Ravnateljica GISKO-a Dubravka Bađan-Farkaš istaknula je ovom prigodom kako oni svojim programima zapravo promoviraju hrvatsku pisanu riječ tijekom cijele godine. Inače, mjesec Hrvatske knjige 2016. najsvečanija je manifestacija u Hrvatskoj kojom se promovira knjiga, knjižarstvo i knjižničarstvo i to nizom različitih programa i sadržaja namijenjenih djeci, mladima i odraslima. Nakon neuvjerljive predstave i uvjerljivog poraza od Rijeke na Rujevici, nogometaše Osijeka u 13. kolu HNL-a očekuje susret protiv prvih pratitelja na ljestvici probuđene Lokomotive, koja je u posljednjih 5 susreta upisala čak 4 pobjede i tradicionalno je neugodan suparnik bjeloplavima. U sklopu priprema za nedjeljni susret bjeloplavi u ovim trenucima igraju prijateljski dvoboj u Valpovo protiv Valpovke, člana prve županijske lige koji ovom prilikom slavi 90 godina postojanja. Lijepa je to prilika za uveličavanje obljetnice, ali i privlačenje novih simpatizera u bjeloplavi klub koji s današnjim danom broji već gotovo 11.200 članova. Sutra nas očekuje promjenjivo vrijeme, a mjestimice će biti kiše. U kopnenim će predjelima biti uglavnom slabog vjetra sjevernih smjerova, u Slavoniji će puhati umjeren jugoistočnjak. Jutarnje temperature zraka kretaće se između 4 i 8 celzijevih stupnjeva u kopnenim predjelima. U najtoplijem dijelu dana kopnenu Hrvatsku očekuje većinom od 8 do 12, a u Slavoniji će biti toplije između 13 i 17 celzijevih stupnjeva.